Sve je spremno za 57. tjedan kajkavske kulture u Krapini. Ovogodišnje izdanje počinje 4. i traje do 10. rujna. Imam čast najaviti 10. dane krapinskog sporta koji će se održavati od 3. do 11. rujna. Ove godine imamo malo više aktivnosti, malo više klubova se uključilo i to je ono što nam je bilo od uvijek želja. Neke naše aktivnosti su već započele 22. kolovoza organizaciji teniskog kluba Zagorec Krapina. Započelo je 29. otvoreno pojedinačno prvenstvo memorijalni turnir Jurica Mehun. Prijavljeno je ukupno 22 igrača iz Krapinsko-Zagorske županije. Turnir završava 11.9. finalima i podjelom nagrada najboljima. Zatim 3. rujna imamo u organizaciji stolno-teniskog kluba Zagorec tradicionalni ovaj puta 21. međunarodni turnir Krapina 2022. te 6. memorijal Jurice Spačeka. Svečano otvorenje turnira je u 10 sati, dok će prvo natjecanje početi u 9 sati. Najavljeno je natjecatelje iz Hrvatske, Slovenije i Mađarske. Zatim također 3. rujna na vanjskom terenu srednje škole Krapina sa početkom u 16 sati organizaciji košarkaškog kluba Krapina održat će se turnir u streetballu. Za turnir je za sada prijavljeno 8 ekipa, a za najbolje su osigurani pehari i medalje. 3. i 4. rujna u športsko-rekreacionom centru Podgora na novom terenu s umjetnom travom u organizaciji nogometnog kluba Zagorec održat će se dječji turnir Kai Cup za uzraste U9 i U11. Početak turnira je 3.10. u 10, a na turniru će sudjelovati ekipe iz Krapinsko-Zagorske županije, grada Zagreba i Zagrebačke županije. U kategoriji U9 prijavljene je ukupno 22 ekipe, dok u kategoriji U11 Limač i na turniru će sudjelovati 24 ekipe. Dalje aktivnosti nastavljamo 4. rujna sa početkom u 9 sati organizacije športsko-ribolovnog društva Krapina na jezerima Škaričevo i polje Krapinsko držat će se tradicionalni 37. kup grada Krapinu i disciplini lov ribe udicom na plovak. Nastupit će ekipe iz Krapinsko-Zagorske županije. Istaknuta je nada da će, kao i ranijih godina, vremenski uvjeti ići u prilog tjednu kajkavske kulture. Program koji je pripremljen mislim da je stvarno sjajan i fantastičan i da svaki ko hoće more najti neke za sebe. Od izložbi, od recitala, od znanstvenih skupova, od zabave, od sporta, od stvarno jedan cijela lepeza, cijeli spektar događanja koja su evo, prilagođena svima. Naravno, pokušavamo da se to razlije cijeli taj tjedan kako je bilo i prijašnjih godina, pogotovo prije one epidemije, da se nekako to razlije po cijelom gradu. Svi su uvjereni da će u narednim izdanjima tjedna kajkavske kulture sadržaja biti još više jer ideja ne nedostaje. Nadamo se da bu i penes da to moramo i realizirati u budućnosti i jedino kaj mi preostaje da pozovem sve evo i da vas novinare zamolim da pozovete sve vaše gledatelje, čitatelje, slušatelje da dojdu u Krapinu, da u ovom tjednu koji ja uvijek volim reći kako se Krapini vrijeme mjeri od festivala do festivala, onda u ovom najsvetijem krapinskom tjednu godini da svi nam daju tu podršku u ovoj Krapini. Evo, bilo bi nam drago da je stvarno opet kako je bilo i prijašnjih godina Krapina puna i da Krapina živi punim plućima. Kako za Krapinsko-Zagorsku županiju, tako i za grad Krapinu, radi se o najvećoj i najznačajnijoj manifestaciji. Nema manifestacije u Hrvatskoj koja je značajnija i dugovječnija, koja je u promotivnom pogledu, ali u pogledu očuvanja kajkavske kulturne baštine i kajkavskog jezika značajnija. Kad konstatiramo da je u 57 godina festivala izvedeno preko 2000 novih popevki na kajkavskom govornom području, onda možemo svi zajedno se složiti koliki je to značaj za očuvanje kajkavskog jezika i naše kajkavske hrvatske kulturne baštine.
Već tradicionalna događanja poput dječjega korza i predstavljanja općina i gradova na trgu Ljudevita Gaja nastavljaju se i ove godine u suradnji sa Županijskom komorom Krapina, Hrvatske gospodarske komore i Turističkom zajednicom grada Krapine. Novina je izložba instalacija poduzetnika Krapinsko-zagorske županije. Isto tako plac suvenira i čoko bar koji će ove godine biti novina i za srednje škole Krapina, na kojem će se moći kupiti prije svega suveniri koji su kroz godine napravljeni u suradnji sa srednjim školama Zabog, Bedekovčina i Pregrada, a srednja škola Pregrada imat će svoj čoko bar i nudit će festivalsku čokoladu. Naravno, obilje zvijezda koje će doći u grad Krapinu i zabavljati mnogobrojne posjetitelje koji će naravno biti ugošćeni i sa bogatom vinskom ponudom i gastro ponudom našeg kraja. Po pitanju događaja u zatvorenim prostorima naglašeno je da se oni ove nakon posljednjih dviju epidemijskih godina vraćaju u punoj formi. Ono kaj tradicionalno dela društvo i dela ga već jako puno godina je festival kajkavske popevke uz recitale dječje kajkavske poezije i poezije za odrasle i uz izložbu dječjih likovnih radova. I ove godine u punom pogonu imamo više od 100 škola koje sudjeluju u cijeloj toj priči. Festival tradicionalno petak popevke za navek. U subotu ovoga večer novih popevki. Naši lirci koji su stvarno strahovito zadužili Krapinu ove godine opet imaju svoju pjesmu. To je popevka za Krapinu, s njom otvaramo festival i to bi jedna sjajna uvertira, ja bih rekao, u prekrasnu završnu festivalsku večer. Što se tiče glazbenog dijela, ove godine pripremljen je šarolik program. Biće tu nastup Zdenke Kovačiček, ali i mlade snage, pobjednice Dore, Mije Dimšić. Imamo mladih pjevača, imamo pjevača sa nekajkavskog govornog područja i tu se moramo svrnuti malo na tradiciju. Poznate da su neke od najboljih stvari na festivalu napisali ili otpjevali ljudi koji izvorno nisu kajkavci. To samo znači da mi to delamo dobro i da ljudi, bez obzira je li im kajkavski materin jezik ili nije, osjećaju tu kajkavštinu, osjećaju našu kulturu i sposobni su ili otpjevati ili napisati nekaj kaj je u našem melosu. Imali bismo tradicionalno naše Zagorce. Dijelom vičnog tima ozbiljnih ljudi koji dugi niz godina na svim razinama tjedna kajkavske kulture sudjeluju u kreiranju jedne ovakve manifestacije, osjeća se Žarko Tušek. Promocije kajkavske kulture, tradicije u svim segmentima, govorimo li o glazbi, o tradicijskoj umjetnosti, o slikarstvu, o industrijskoj umjetnosti. Treba samo za kraj istaknuti jeste eto da sve to skupa se radi uz jednu ozbiljnu podršku Vlade Republike Hrvatske, prije svega Ministarstva kulture, a onda u krajnosti Hrvatske turističke zajednice i da se na tu jednu podršku i na to jedno pokroviteljstvo nadovezuju i sve ostale ključne institucije Hrvatske države, trgovačka društva, financijske institucije, svi oni koji na neki način mogu pomoći u ovom materijalnom dijelu, što je naravno presudno da bi se jedna ovakva ozbiljna manifestacija mogla održati. Veselim se tjednom kajkavske kulture, veselim se druženju sa svima vama. Bilo vrijeme kišno ili sunčano, druženje, zajedništvo i krapinsko pajdaštvo neće nedostajati. Jedno.